Dobar dan svima, dobrodošli na još jednu konferenciju za medije Hrvatska nogometna reprezentacija ovdje u Rijeci, našu pretposljednju. Drago mi je što su danas s nama ove mlade snage reprezentacije, Josip Šutalo i Dion Drena Veljo. Prvi put na konferenciji za medije s Hrvatskom mladom reprezentacijom, vjerujem prvo od mnogih. Krenut ćemo odmah na vaša pitanja, pa nastavimo ovu dobru priču od prošlih dana, kolega Forjan. Ne. Ne znam, ne znam je li to dobar znak ili loš. Tako ćemo. Ništa, Dion, velika prilika za tebi se otvorila. Kakvi su dojmovi prije svega na jednom velikom natjecanju u kojem Hrvatska ponovno može ispisati povijest, imaš priliku za svoj debitanski nastup u Pa tako je, slažem se, veliko natjecanje, naravno da mi je čast i zadovoljstvo popuniti to mjesto koje je ostalo i sigurno da mi je drago i da ću dati sve od sebe za reprezentaciju. Također, žao mi je zbog ozljede Joška, želim mu brzo oporavak, ali jednostavno ozljede su sastavni dio nogometa i to je to. Kako je ovaj tjedan prošao sa dečkima, kako su dojmovi, dosta pohvala ste dobili od igrača? Dobro, drago mi je da sam dobio pohvale, stvarno meni ovaj tjedan bio i snova trenirati sa takvim igračima koji su osvajali takve trofeje, igrali na tolikoj razini u tim velikim klubovima, stvarno mi je bila čast i zadovoljstvo i naravno i trener i stožer i stvarno su me svi odlično prihvatili i jednostavno stvarno sam se iznenadio koliko su to u stvari jednostavni ljudi, koliko tu nema nekog onako, kako bi rekao, da je neko iznad ostalih, jednostavno svi smo tu na nekoj istoj razini i sa svima stvarno mogu odlično komunicirati, stvarno još jednom ponavljam, odlično su me prihvatili od najstarijih igrača, naravno Modrić, Kovačić, svi u stožeru, isto stvarno treneri, ono, sve pohvale svima. Biće je dosta radno ljeto za vas, nakon ovoga idete na Euro 21, takav je plan? Pa da, takav je plan, evo, ne vidjela se već drugu, treću godinu zaredom da neće imat nešto pretjerano odmora, ali to je tako u sportu i na to se treba priknuti što prije i to je to, meni je drago da je tako. Evo Josipe, vi ste ostali pred svog partnera u stoperskoj liniji, tu će sada uletjeti vrlo vjerojatno ili Erlić ili Vida. Kako ste vi doživjeli tu ozljedu Joška i to što njega neće biti? Pa dobro, žao nam je naravno zbog ozljede Joška, želimo mu brzo oporavak, nogomet je takav, jednostavno mi moramo nastaviti dalje, jednostavno tako je kako je, fokusirani smo na Nizozemsku, sad ko će igrat, to koga će izbornik odlučiti, ali mislim kogod od nas trojice bude igrao da svi imamo kvalitetu i da možemo odraditi tu utakmicu na visokoj razini. Sad već neki fali nam Guardiol, da od druge strane kad ste igrali vi jednu čuparu, dobili smo Francuze u gostima, dobili smo Dance u gostima. Pa dobro, sigurno da Guardiol fali, svima nam je jasno kakav je to igrač, koju kvalitetu ima i na terenu i van terena. Ali eto, kao što sam rekao, koga nema bez njega se mora i može. Tako da, eto, Erla i ja smo odradili te dvije utakmice, pa eto, kao što ste i rekli, na visokoj razini. Tako da, upoznati smo sa tim velikim utakmicama i nemamo problema s tim. Kako vam je igrati sa Erlićem u paru? Pa eto, kao što sam rekao, igrali smo samo te dvije utakmice, super mi je bilo, dobro smo se popunjavali, razumili smo se u igri i tako. Recite mi, oko vas se također za posljednje vrijeme puno piše o tome gdje ćete možda nastaviti karijeru nakon Dinama, spominjao se interes Arsenala. Kako vi gledate na sve to i koliko vam to imponira ili vam druge strane stvara određen pritisak? Pa dobro, iskreno ne čitam te stvari, ali opet dođu do mene, tako da ne obazirem se previše na to, kad dođe vrijeme za to odlučit ćemo i klub i ja zajedno u dogovoru i to je to. Ja ću još malo vratiti na, nažalost, ozljedu Guardiola. Vjerujem da je to ono bude šok igračima, svaki dan ste zajedno, standardni reprezentativac. Koliko to psihološki može utjecati na vas kao momčad i na kraju kraja na izvedu na terenu? Pa ne znam šta još da kažem. Kao što sam rekao, svjesni smo njegove kvalitete, svjesni smo svega, ali jednostavno to je tako u nogometu. Moramo nastaviti, fokusirati se na Nizozemsku. Nemamo vremena za neko žaljenje, tako da, naravno da nam je žao, ali tako je kako, nemamo baš puno vremena.
Pitanje je za Dijana, tvoj, vjerojatno se nadamo svi da će biti nekakav debi za seniorsku reprezentaciju. Kakve su tvoje očekivanja, što misliš kako će se odvijati te susret protiv Nizozemske? Gdje vidiš naše recimo dobre strane, eventualno nekakve nedostatke samih Nizozemaca? Pa dobro, Nizozemci dosta vole igrati nogomet iz zadnje linije. Tako nogometu naravno skloni su puno grešaka, tako da sigurno ako im oduzmemo loptu u zadnjoj trećini da smo odmah bliže golu i iz tog nekog visokog presinga da možemo ulaziti u dobre šanse, sigurno da imamo igračke kvalitete, igrače koji mogu to raditi na terenu, tako da siguran sam da je to jedan od načina kojima možemo prijeti. Također po oduzetoj lopti na svojoj polovici mislim da možemo biti jako opasni iz kontri i polu kontri i sigurno da u tim nekim dijelovima igre i možemo zaprijetiti. Još malo opisati svoje impresije ovog drugog dijela sezona, odnosno Augsburg, kako si se snašao i kako je taj dio, koliko si zadovoljan? Pa dobro, evo da, na zimu sam napravio taj potez odlaska iz Osijeka u Augsburg u Bundesligu. Drago mi je da sam napravio taj iskorak u karijeri, naravno da mi je trebalo neko vrijeme za prilagodbu tamo, sigurno da mi nije bilo lako doći iz HNL-a u drugu državu, u drugu ligu i na početku ne mogu reći da nisam imao ni neki golgetarski učinak baš, ali mislim da što je vrijeme više oticalo da sam bio sve bolji i bolji i da sam pred kraj sezone dosta pomogao ekipi u toj borbi za ostanak, tako da ne mogu reći da nisam zadovoljan, ali nadam se da će sezona sljedeća biti još uspješnija. Dion, evo te u mladoj pa u Ajepki, a istina do 15. godine nisi zimi trenirao jer nije bilo uvjeta. Pa dobro, djelomično je istina, evo nedavno je napravljen umjetni teren prvi puta na stadionu Cibali, tako da vjerujem da će djeca sad tamo moći zimi trenirati, ali tako je kako je, jednostavno zimi se zaledi teren i onda je nekad znalo se dogoditi da treniramo samo vikendom u dvorani, ono, tako. Za 17 rođendan si dobio adresu Kulke, je li istina to? Istina je, da, dobio. Nisam rekao, ali rekao sam negdje u vijestima, novima, nekad prije, da, dobio sam potpisan dres sa utakmice protiv Atletico Madrida, ako se ne vjerujem. Je li nestanom sad, gdje li sam čovjek? Pa je, da. Možemo to riješiti odmah. Evo, samo još za Dijana, kako igra protiv De Ligta? Da, igrali smo protiv Bayern na Allianz Areni, nismo se baš proveli tu utakmicu, tako da ne mogu sad ja to izolirati kao kako igrat protiv De Ligta. Cijela ekipa stvarno je premoćna, bar Minhena, tako da nismo imali baš puno šanse u toj utakmici, ali sigurno da je to jedan stoper vrhunskih kvaliteta i nije slučajno na toj razini di je i sigurno da neće biti lako. Kako je došlo pitanje? Je li HNS uključen u rješavanje svoga što je grad? Pa, savez ne može biti uključen u to jer na nikoji način nije nadležan ili uključen u samu organizaciju turnira, svjesni jesmo toga što se dogodilo, naravno da osuđujemo takvo ponašanje organizatora i vjerujemo da će klubovi koji su sudjelovali ili trebali sudjelovati u organizaciji tog turnira pronaći način kako vratiti novac roditeljima i se ukupno nekako riješiti tu situaciju. Mi smo naravno tu na dispoziciji za pomoć ako u nečemu savez može pomoći. Ja imam dva zdravoseljačka pitanja. Prvo je za glasnogovornika. Da li se je, kada će se priključiti Marcelo Brozović? Dobro pitanje, Marcelo Brozović bi se po planu trebao priključiti sutra reprezentaciji, neće sudjelovati na treningu, ali trebao bi s nama putovati s Krka u Rotterdam. Hvala lijepa i drugo zdravo seljačko pitanje za jednog i drugog, što očekujete u Rotterdamu protiv Nizozemske? Pa očekivanja su uvijek velika, naravno da ciljamo na pobjedu, ali opet vidjet ćemo kako će se utakmica odvijati, trenutno se trebamo maksimalno pripremiti i dati sve od sebe. A nemam ja šta tu puno nadodati. Ajde, malo opširnije. Malo opširnije. Pa dobro, sigurno da se očekuje teška utakmica, oni igraju na domaćem terenu, sigurno će
će isto igrati za to finale, ali nas će se tu isto nešto pitati. Mi smo spremni, dolazimo puni volje, želje sa zadnja dva svjetska prvenstva, srebro, bronca, tako da niko nas ne može više podcijeniti i sigurno da se s pravom možemo nadati velikim stvarima. Mogu da dečki češće na presici? Mogu, da. Hvala vama, hvala ljudi i vidimo se na prvenstvu.